Naravno, ponovo tih 45 ljudi daje očitovanje u pismenoj formi i kažu, poštovani predsjedniče, nakon što ste nas uputili da vam pojasnimo što želimo, sada vam pojašnjavamo, očitujemo vas da želimo da sazovete izvanrednu skupštinu koju smo zahtijevali 2.1. i da ju sazovete sa točkama dnevnog reda od 1 do 7. Znači, 3 puta 45 članova skupštine kao zadnji magarci žele razgovarati unutar svoje skupštine, unutar svoje obitelji. Što radi Antolić? Nažalost, u čemu veliku ulogu ima i moj predsjednik, moj tata, kojeg je ovaj izmanipulirao. Jer ipak je predsjednik kluba i morao je i mogao sve ovo spriječiti. I naravno, koristi poluge kluba i kanale kluba za obračunavanje sa svojima nadređenima, članovima skupštine, sa svojim nadređenima, članovima nadzornog odbora, za svoje privatne nekakve interese. Tu kluba nema nigdje. Tu kluba nema nigdje. Da, pače, ima kluba koji je paraliziran, koji se sada sramoti, naši neprijatelji likuju, naši neprijatelji tu vatru još poljevaju benzinom, koja prijeti da će nas zapaliti sve zajedno i uništiti cijeli klub. Nikakve tu brige za klub nema. Jer to nitko ne bi radio što radi Antolić putem svoje ljubavnice s kojom živi i koja je glasnogovornica kluba i koja na dnevnoj razini pušta priopćenja i pušta vijesti u novine ciljano kako bi se naštetilo uvjetno, jer se ove nazivima zabrinute i brižne i ugledne ljude, članovi Skupštine Dinama, njih se proglašava kao kriminalce. A ljudi žele da se na skupštini, na vrhovnom tijelom njihovog kluba, da se razgovara i da se donese odluke, a ne da se razgovara preko medija. A Antolić je organizirao čitavu četu ljudi, jer je policajac u glavi, on je u mozgu policajac, on je obučen za policajac i vrlo spretno to radi. On je cijelu obitelj Dinama zavadio, on je zavadio Dinamov puk. To je epskih razmjera što je on napravio našem klubu sa svojim policijsko-udbačkim metodama. Ajmo sada operativno. Kako to izgleda? Sad smo rekli pravno, procesno i nevezano šta je to točno ili netočno. Jer skupštinu je sazvao 12.12. predsjednik kluba gospodin Barišić. I skupština je održana. U ozračju. Kakvom? Takvom kakvom je. Održana je. Donesene su odluke. I one se moraju provoditi. Prema tome, održaje pod predsjedanjem predsjednika Barišića, na toj skupštini je smijenjen Krešo Antolić, čak u jednoj točci gdje je trebao izvještavati o udruzi nema predaje, je rekao, pa ja sam smijenjen i ja nemam o čemu tu izvještavati. Sam za sebe rekao da je smijenjen. A onda su se probudili i krenuli u fajt protiv svih i svakoga, a nadasve protiv svoga kluba.